koju sam imao sad dok smo započinjali Svetu misu je ovaj ovdje područje Maslinik, nas ovoliko koliko nas ima različitih, ko nas je spojio, šta radimo ovdje, odakle dolazimo u ovom dijelu Šolte, slika ovaca i pastira, crkve koji dolazi u bilo kojem trenutku, na bilo kojem mjestu među svoj narod. Kaže Gospodin, stado moje malo, stado moje malo, evo nas, tu smo i Gospodin po službenicima svoje crkve dolazi među svoj narod. Krist je ovdje prisutan po nama, po crkvi. Bog koji ujedinjuje i nebo i zemlju, koji je prisutan na svakom mjestu, a onako u svojoj biti i punini upravo na altaru u sakramentima svoje crkve. Sam Gospodar neba i zemlje dolazi kod nas ovdje na Šoltu, na ovo mjesto gdje se sjećamo naših žrtava, zločina i gdje se sjećamo onih ovaca koji su prema evanđelju i kako Isus kaže bili žrtve vukova koji napadaju ovčinjak Božji. I ovo je samo jedan mali dijelić velikog mozaika Božijeg dijela spasenja. Žrtva naših Šoltana u ime svoje vjere, svoje domovine, svoga identiteta se utkaje u žrtvu koja postoji od kako je Krist došao na zemlju, gdje se ispunja ono da dijelo Božijeg spasenja, on veliki mozaik gdje dolazi pobjeda Kraljevstva Nebeskog, pobjeda dobra nad zlim. I ovi ljudi koji su utkali svoje živote, darovali svoje živote za ideale koje mi svi ovdje dijelimo. Ideale vjere u Isusa Krista, ideale naše domovine, ideale obitelji, zapravo mi ovdje danas smo i njihovi plodovi. Jer plod svakog mučeništva i za svakog mučeništva zrije i raste novi plodovi širenja Božijeg kraljevstva, širenja vjere, širenja onog dijela Božijeg spasenja. I kada čovjek malo razmišlja, to sam baš nedavno na jednoj kavi razgovarao, ljudi koji su spremni već dati svoj život za vrijednosti, ali ne na zli način, nego dati svoj život kao dar, bez osjećaja zla, bez osjećaja osvete, bez osjećaja mržnje, biti spremni odreći se sebe, već su, kako kaže i crkva koja časti mučenike vjere, već su pobjednici. I da danas i mi ovdje koji smo se skupili, da smo zaboravili ove ljude, da ih nismo nikad više ni spomenuli, oni će zauvijek ostati ispred Božjeg lica, upisani u knjigu života, kao oni koji su darovali svoj život, koji su bili žrtve mržnje, žrtve zla. I njihova čast je u Bogu. I da se sad vratim na ono što sam počeo, Bog koji dolazi među nama daje nam sada, evo ovaj trenutak, i to nisu samo lijepe priče, daje nam mogućnost da mi ovdje sada budemo povezani s nebeskom crkvom, s crkvom u čistilištu, s pokojnima koji su nas prethodili i da upravo po duhovnoj povezanosti odamo čast i zahvalu žrtvama koje ovdje častimo, da molimo Gospodina i za naše živote i da kao jedno tijelo Kristovo, a svi smo mi dio Božijeg tijela, nastavimo svak svojom misijom koju nam kroz ovaj život Gospodin daje. Danas su vremena možda drugčija, zlo je isto, ali u drugom obliku. I danas mnogi pokušavaju uništiti temelje, ne samo vjere, nego i čovještva. A to je temelj obitelj, koja je temelj svake kulture, civilizacije, temelj crkve. Pokušava se uništiti identitet čovjeka. Da više ne zna ni odakle dolazi, kome pripada, ni kamo ide.
sve se relativizira, iskrivljuje i slika muškarca kao muškarca, žene kao žene, obitelji kao obitelji. I danas je zlo prisutno, ne možda u onim komunističkim i totalitarističkim vremenima u pravom obliku, ali kako zlo i čini onako podmuklo, prikriveno, skriveno je u mnogim ideologijama koje su danas prisutne, nažalost, i ovoj našoj domovini, koju su mnogi zaljeli svojim životima i krvlju, i pokušava se iskriviti naša povijest, naše dostojanstvo kao ljudi, pokušava se iskriviti slika crkve, slika čovjeka, slika obitelji na razne načine. I ovaj oblik mučeništva koji su podnijeli naši sumještani, naši braća i sestre u Kristu, danas mnogi prolaze na različite druge oblike, gdje se od nas kao i od njih očekuje da svjedočimo svoj identitet, svoju vjeru. Ne kao neki ekstremist, nego upravo kako su oni posvjedočili, kao ovce koje pripadaju pastiru, duša Isusu Kristu, ne želeći zlo drugome, ali s ponosom braneći naše vrijednosti, ono za što ipak i živimo. Jer čovjek koji nema smisao ili vrijednost svoga života vrlo često upadne u očaj i beznađe, a upravo te ideologije koje nam dolaze iz različitih strana su upravo plodovi tog očaja, izgubljenosti, beznađa, odnosno zla, koje želi strpati i nas u tu košaru, razvodniti temelje nas kao naroda, crkve, kao ljudi i uništiti, što je i prilično zlu, da uništava svakog čovjeka, posebno njegove najveće vrijednosti. I stvarno, danas ovdje sa dostojanstvom i ponosom, i ako ste primijetili sve stvari kada se časte žrtve ili Domovinskog rata ili onih sistema, čovjek dođe i u nama se budi osjećaj ponosa. Čudno je to malo. Tuga je s jednu stranu, jer znaš da su mnogi prošli ono što nikom ne bi poželio, što su mnogi ljudi podnijeli svašta kroz život, a s druge strane kad vidiješ tako jedan primjer i svjedočanstvo života, hvatate onaj ponos zato što znaš da pripadaš tom krugu, tom stadu gdje su vrijednosti Božije bile na prvom mjestu. I ovo nije samo junaštvo njihovo, ovo čovjek može prihvatiti i odraditi kao pravi Kristov učenik jedino uz Božju milost i uz svoju vjeru. Jer kad te neko vodi na strijeljanje u smrt, samo te ona vjera Boga koji je s nama, Boga koji dolazi u nas, On te nosi i daje snagu da prođeš kroz taj pakao ovo zemaljskog puta i dobiješ pobjedničku palmu pred Božije lice. I stvarno, kada se malo čovjek i zapita u životu i kada dođe nama svima ta tema koja nas čeka, ta smrt, oni su sigurno oni ljudi koji će s ponosom na sudnji dan stajati pred licem Gospodinovi, gdje su se borili za vrijednosti koje su Božje. I nama za kraj poruka, ovaj dan ne trebamo nositi tugu ili žalost, ne trebamo nositi svojim srcima osvetu ili mržnju prema onima što su napravili našim braćama i sestrama, nego ja bi više rekao da ovakva obilježja i ovakvi momenti koje mi kao društvo, kao crkva, kao Hrvati činimo, da ovakvi momenti nas moraju ispuniti snagom, hrabrošću, dostojanstvom, ponosom što smo dio Kristovog stada. Tako neka bude. Amen.